na izlazu iz Rume, odnosno na ulazu u Rumu iz pravca Sremske Mitrovice, koji je bio od velikog značaja da se uradi. Zaista je tu frekventna saobraćajnica, veliki broj fabrika se nalazi u tom delu, veliki broj ljudi dolazi da radi, odlazi sa radnih mjesta, izlazi iz Rume, odlazi iz Sremsku Mitrovicu, radovi na kružnom toku su već u završnoj fazi, to će za Rumu veoma puno značiti. Samim tim Ruma će biti sa svih pravaca okružena kružnim tokovima i to će biti četvrti kružni tok koji će Ruma dobiti.